Danas smo ovdje izvršili potpisivanje sporazuma o prikupljanju sredstava za nastavak izgradnje za obilaznice u Bužijemu. Znači, prije nekog vremena grupa građana općine Bužijem prvo je usmeno obavila konsultacije i sa mnom, a i između sebe su došli na ideju da pokrenu jednu ovakvu inicijativu i naravno kasnije su to formulisali kroz određenu inicijativu upućenu prema općini Bužijem. I naravno mi nismo ni jedne sekunde dvojili da ne trebamo posvetiti dužnu pažnju i skoncentrisati se na tu njihovu ideju i uraditi sve ono što je do općine Bužijem, mene kao načelnika, da bi ta inicijativa zaživjela. Danas smo konkretizirali, odnosno potpisali sporazum, definicali njime obaveze općine Bužijem, prvenstveno obavezu otvaranja podračuna na koje bi se prikupljala ova namjenska sredstva i da bi na taj način oživjeli ovu njihovu inicijativu i krenuli u ovo prvenstveno izuzetno značajno i dobro djelo za našu općinu. Ja bi ovim putem iskoristio priliku da se zahvalim ovim ljudima koji su pokrenuli ovu inicijativu, posebno je u ovom mjesecu Ramazanu, da su istakli taj moment da čine dobro djelo, da čine nešto za svoju zajednicu, da čine prvenstveno da žele unaprijediti život u ovoj zajednici i uljepšati i učiniti boljom ovu našu općinu za generacije koje dolaze, a izgradnja puta, a prvenstveno izgradnja i završetak ove naše zaobilaznice koja se gradi već 15 ili 20 godina jeste prioritet kojem svi moramo posvetiti izuzetnu pažnju. Još jednom zahvalnost ovim ljudima, ne sumnjam u uspjeh njihove inicijative i naravno u narednom periodu ja kao općinski načelnik, a naravno i sve službe u okviru općine će stati iza ovog projekta i uraditi sve ono što je do općine da bi ovaj projekat bio završen u što skorijem roku. Mi građani općine Bužijem došli smo na ideju da se ubrza izgradnje zaobilaznice u Bužijemu koja traje zapravo od 1980. godine sa nastavkom 96. godine i sa ciljem da pomognemo nadležnim organima i nadležnim investitorima da sa vlastnim sredstvima učestvujemo u izgradnji zaobilaznice i da se ubrza izgradnja preostalog dijela zaobilaznice kako Bužijem imao bolju saobraćajnu mrežu, pogotovo u ovom užem dijelu Bužijema.